Evanđelje po Mateju 17, stihovi od 1 do 5. Poslije 6 dana uze Isus Krist sa sobom Petra, Jakova i Ivana, brata njegova, te ih povede na visoku goru, nasamo, i preobrazi se pred njima, lice mu zasja kao sunce, a haljine mu postadoše bijele kao svjetlost. I gle, ukazaše im se Mojsije i Ilija, te razgovarahu s njim. Tada progovori Petar i reče Isusu: Gospodine, dobro nam je ovdje biti. Ako hoćeš, načinit ću ovdje 3 sjenice, tebi jednu Mojsiju, jedno Iliji jednu. Dok je on još govorio, gle, svjetao ih oblak zasjeni, i glas iz oblaka reče: Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina, njega slušajte. Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija, dobro jutro, lijep pozdrav, evo jesu li ukazanja u Međugorju stvarno? Pa naravno da jesu. Znate, Bog dopušta blaženoj djevici Mariji da se ukazuje ljudima i da se ljudi obraćaju. Znate, evo vidite, Ilija i Mojsije opisano u Bibliji brdo ili na gora preobraženja, sina jedinorođenca, Boga Isusa Krista. Jasno piše da se Ilija i Mojsije ukazali. Bog je dopustio da se Ilija i Mojsije ukažu. Šta su Ilija i Mojsije bili nego ljudi dole na zemlji, ali isto opisani u Starom Zavjetu sa posebnim zadacima koji im je Bog dao. I tako daje Bog i djevici Mariji zadatke, znate, i da se ukazuje ljudima. A tako, jasno kao dan. I evo, djevica Marija, znate, kada je Biblija zaključena, znate, imamo kanon Starog i Novog Zavjeta, i u Novom Zavjetu djevica Marija je još bila dole, među ljudima, dok nije uznesena na nebo, tako. I kasnije, kad je Biblija zaključena, Bog i dalje djeluje, znate, pa ne prestaje Bog djelovati. Bog tako djeluje, što i šalje djevicu Mariju, tako, da se ukazuje ljudima, eto. Vrlo jednostavno. Pozdrav.